komentirali uopšteno da pritišćete USKOK zbog slučaja Dekanić. Kako ste to doživjeli? Ma nisam doživio. Znači, prvo uvijek morate pogledati tko vam to govori. Tako da kad mislim i kad govorim o tko vam to govori, tu sam podijeljen, imam ogroman respekt prema funkciji predsjednika vlade, jer to je na kraju čelni čovjek izvršne vlasti države koju volim, koja nam je jedina. S druge strane, riječ je o čovjeku koji je svojim djelima pokazao koliko je koruptivno umočen. O tome govori silne brojke ministara koji su završili tamo gdje su završili. Govore ove svakodnevne afere da se čovjek ne stigne baviti uopće razvojnim stvarima u Republici Hrvatskoj, koliko mora se baviti kriminalom i korupcijom. I sad doživjeti ovakve riječi od premijera, vjerujte, to je isprazno, ja to ne doživljavam kao ozbiljnu tezu, niti njega kao ozbiljnog čovjeka u tom smislu. Na kraju krajeva shvaćam da mu je panika, međutim sjetite se da je on taj koji je zvao državnu odvjetnicu telefonom, ne bi li joj rekao kako treba raditi i kako treba izgledati privođenje ministra Horvata, jer on je valjda taj koji je pozvan, pa se sjetite u slučaju nesretnog Danijela Bezuka, da je on taj koji je rekao DORH-u, MUP-u i svim drugim DORH-u kako nisu dobro proveli istragu, jer evo, on misli da to ipak treba drugačije biti i sad taj čovjek ide adresirati nešto Domovinskom pokretu ili meni. On je čovjek koji je jasno u panici, retorika kojom se služi HDZ i obrazac ponašanja kojeg imaju je jako bitno da narod i građani shvate po principu. Oni kradu milijarde, oni utječu i zarobili su institucije, što vidimo i po zadnjem slučaju Dekanić, gdje su cijela praktično policijska uprava ili jedan velik dio nje su učinili sve, pa i unutarnja kontrola MUP-a da prikažu kako je sve u redu, pa su ih mediji, oporbeni političari raskrinkali. Slično je to bilo i sa glavnom državnom odvjetnicom. Međutim, kad nemaju se kako braniti argumentirano, e onda prikažu naslijeđenu kuću ili kupljenu uredno nekakvu imovinu ili bilo koga od nas koji je završio nekakvu školu, gledaju prikazati kroz prizmu, pa da, odustali smo strategije da sebe branimo, jasno je da smo mi lopovi, ali i vi ste lopovi. Pa smo ga prokazali kako utiče na neovisne institucije i tu više nema, gospodin Plenković, argumenata, pa koristi argument, ali evo, oni vrše pritisak. Pa zna se tko je digao ruke za glavnu državnu odvjetnicu u Saboru, zna se tko je imenovao ministre unutarnjih poslova, kako se imenuju ravnatelji, sve iza toga stoji vlast. Zna se ko ima vlast u ovoj državi i zna se čiji ljudi na kraju krajeva završavaju u zatvorima. Ovaj nespretni argument, ali evo dokaz da se ovo dogodilo sad sa županom Dekanićem, je dokaz da HDZ ne vrši pritisak. A to je ruganje sa svima nama, sa našom inteligencijom, gdje svi mi znamo da se danas slučajevi prometne nezgode na razini prekršaja, što je u osnovi ovaj slučaj bio, rješavaju u roku jednog dana. 11 mjeseci je bilo potrebno, velik rizik i vas, vaših kolega u dokazivanju, velik rizik nas iz oporbe, najveći rizik svjedoka, dakle građana koji moraju ići protiv Andreja Plenkovića i njegovog monstruoznog sustava koji je kreirao, i ljudi moraju riskirati, na kraju ja sam rekao u toj tezi i na tragu opravdavanja te teze, drugi dan iza prometne i ovog cirkusa, tu nema ali nego već, ili je kriv svjedok jer je dao lažni iskaz, ili hapsite župana i spriječite ovaj cirkus, ne dajte mu da utječe na svjedoke. Mi smo dobili po neovisnom djelovanju hrvatskih institucija i njihovom izvještavanju u režiji Andreja Plenkovića, evo kako su oni digli župana prije koji dan i provode hitne istražne radnje. Hitne istražne radnje 11 mjeseci nakon samog događaja. To je država u kojoj živimo. To je razlog zašto je Vukovarsko-srijemska županija debelo na začelju Europske unije, odnosno prva po depopulaciji sa 2,5% gubitka stanovništva godišnje. Pa ljudi, neko bi pomislio da je rat i dalje u Vukovarsko-srijemskoj županiji. 2,5% stanovništva godišnje, to je 25% u 10 godina. Zašto je to tako? Rekao sam, imate takvog premijera, imate takve ministre, imate takvog župana, imate takve saborske zastupnike, pa kakve druge rezultate očekujemo i tko još
normalan u ovoj državi očekuje od te ekipe nešto suvislo, nešto konstruktivno, nešto razvojno, nešto što će nas pogurati sa tog začelja, što će omogućiti konačno da se vinemo u neke visine gdje ćemo se natjecati sa nekim puno konkurentnim regijama.